Obojeni kanjon u Egiptu. Smješten na poluotoku Sinaj u Egiptu u blizini grada Nuweiba, Obojeni kanjon je uski prolaz koji je dobio svoje ime po nevjerovatnom spektru boja stijena. Kanjon je formirala erozija prije više miliona godina, kada je ovaj kraj bio ispod površine okeana. Dugačak je oko 800 metara, a njegovi zidovi su visoki do 40 metara. Stijene koje okružuju ovaj kanjon su obojene raznim bojama, od tamno smeđe pa sve do crvene i žute. Boje u kanjonu dolaze od prisutnosti magnezija i željeznih oksida u stijenama. Kanjon je širok nešto više od 1 metra, a na nekim dijelovima se ponekad nađu i velike gromade kamenja preko kojih se posjetitelji moraju popeti da bi nastavili dalje. Do kanjona je lako doći, a zbog neobičnog izgleda i kratke ture postao je jako popularna turistička destinacija.